Hrvatska vlada predstavila je novi zakon o radu. Neki ga nazivaju ozakonjenim robovlasništvom, a drugi stvaranjem fleksibilnog tržišta rada. Sindikati su se pak odlučili za štrajk upozorenja. Uvođenje robovlasničkog sistema ili tek stvaranje fleksibilnog radnog tržišta prijepori su vlade i sindikata oko novog zakona o radu. S brojkom od 314 tisuća nezaposlenih opasno se približavamo magičnim brojkama iz kojih slažu se svi podhitno treba naći izlaz. Ipak umjesto izlaza sindikat se odlučio na još jedan upozoravajući štrajk. Tvrde za sada pod ovim uvjetima do dogovora ne može doći. Konkurentnost tržišta rada u Hrvatskoj će biti onda kada će radnik, kada izgubi posao, vrlo brzo naći drugi posao. Dakle, mi nemamo tržišta rada u smislu da imamo radnih mjesta koja su slobodna, radna mjesta na kojima se radnici mogu zaposliti. Dakle, obećanje je bilo u tom kontekstu, obećanje nije bilo u kontekstu da će se fleksibilizirati tržište rada na način da će poslodavci jeftino, lagano moći puštati radnike, da bi onda pod navodnicima mogli jeftino, ne jeftino, nego lagano zapošljavati. Žele opomenuti vladu i ministarstvo rada o činjenicama koje promjene ovog zakona čine neodrživi. To su prije svega produženje radnog vremena i radnog vijeka do 67 godina. Tvrde kako ovim potezom vlada pokazala kako se na radnika gleda isključivo kao na predmet, kojim je jedina svrha postojanja rad. I onda je sada bio prijedlog doslovno da se fleksibilizira radno vrijeme na način da se daje mogućnost poslodavcu da bez ikakvog savjetovanja sa radničkim vijećem, sa sindikatom, bez kolektivnog ugovora, može utvrđivati radno vrijeme na način da donese odluku da ćemo ovaj mjesec raditi svaki dan 10-12 sati, odnosno maksimalno do 56 sati tjedno, da sljedeći tjedan ćemo raditi možda nešto malo manje, pa ćemo onda opet raditi 56. Dakle, prvo što radnik nikada više ne bi znao kada će raditi, koliko će raditi, ne bi znao što je mu prekovremeni rad, a što mu je preraspodnjeno radno vrijeme, i ono što je treći, naravno, problem, dakle, gdje je tu obiteljski život, gdje je tu pravo na doslovno, znači, druženje sa svojom obitelji, sa svojom djecom i tako dalje. Nezavisni hrvatski sindikati i Savez samostalnih sindikata Hrvatske iznimno su nezadovoljni najavljenim izmjenama zakona o radu. Sporne su četiri točke: uvođenje financijski uvjetovanog otkaza, otpremnine, prekovremeni rad i raskid radnog odnosa. Sindikati ne prihvaćaju uvođenje financijski uvjetovanog otkaza koji bi poslodavac mogao dati radniku ako nema novca za isplatu plaće ili u slučaju da mora radniku isplatiti manju plaću, a radnik to odbije. I upravo ministar Mrsić je doslovno nasio je upravo na tu doktrinu i na te želje poslodavaca i pod krinkom, dakle, lakšeg restrukturiranja poslodavaca pokušao je doslovno predložiti nekoliko izmjena u zakonu o radu koje bi prvenstveno išle ka lakšem otpuštanju u kontekstu, dakle, imali smo prijedlog financijskog otkaza, pa su se pozvali na to da smo mi predlagali da se materijalna prava ne reguliraju pravilnikom o radu. Mi smo to tražili, ali ne da se reguliraju pojedinačnim ugovorima o radu i da se na temelju toga raskidaju ugovori i radi zbog financijskih razloga, nego da to bude isključivo regulirano kolektivnim ugovorima. Dakle, da se u Hrvatskoj materijalna prava radnika, kao što je to u nizu evropskih zemalja, u pravilu reguliraju granskim kolektivnim ugovorima koji se tada proširuju na sve pravne osobe i tada je to uvijek dogovor dviju strana. Umjesto prekovremenog sata iznad 40 sati koji se više plaća, predlaže se veća satnica i dulji rok preraspodjele radnog vremena što će biti plaćeno kao redovni rad. Zamjerki je mnogo, no potpuno neprihvatljivim drže i uvođenje posebne vrste otkaza ugovora o radu ako radnik ne pristane na manju plaću, produžavanje vremena za ustupanje radnika preko agencija za privremeno zapošljavanje i umanjenje plaće radnicima kad nisu ustupljeni. U slučaju nezakonitog otkaza, oštro se protive smanjenju novčane štete radniku ako mu nije prihvatljiv nastavak rada kod poslodavca. Mi smatramo da treba maksimalno inzistirati na taj 3x8 i ovo što se pokušava sada izvući izvan konteksta da mi želimo to promijeniti, dakle uvijek je ideal da to tako bude, ali s druge strane trebamo omogućiti i da poslodavci za ono vrijeme kada treba povećana angažman radnika, da imaju mogućnost da preraspodijele radno vrijeme, ali to onda radniku treba vratiti onda u drugom tjednu kada se radi manje. Međutim, ako u tom tjednu opet bude potreba za nekim
pojačenim radom, da je to prekovremeni rad koji se plati. Također protive se izmjene u reguliranju otpremnina. Ministarstvo predlaže da otpremnina prema austrijskom modelu bude vezana uz radnika i prati ga tijekom radnog vijeka. Otpremnina bi tako bila neka vrsta štednje. U onom trenutku kada radnik izgubi posao, on bi tu otpremninu mogao odmah povući ili ostaviti u fondu za otpremnine i uzeti je prilikom odlaska u mirovinu. Sami poslodavci trebali sudjelovati dijelom u tom fondu, dakle da oni plaćaju radniku, uplaćuju u fond, dakle u svakom slučaju fond ne bi radnik trebao ništa uplaćivati i to je naš stav. I s druge strane bi se sindikati trebali odreći visine otpremnina, to znači da bi otpremnine ipak bile nešto manje nego što su sada po zakonu, ali bi dobili svi. I s druge strane, po izračunima koje smo mi radili, bi tu najviše na dobitku bili radnici koji rade 20 i više godina, a ne koriste otpremnine. Te bi otpremnine bile puno, puno veće po ovom novom zakonu nego što su sada. Dakle, jedna i druga strana bi se trebala odreći dijela i popustiti u svojim zahtjevima, međutim, u ovom trenutku nemamo socijalnog dogovora i mi kao vlada smo rekli nastavljamo razgovore o tome, jer to je izuzetno važno, ali u ovom trenutku ostaje ovako kao što je. Sindikati traže i zadržavanje dosadašnjih odredbi o sudskom raskidu radnog odnosa. Zakonom se pojednostavljuje definicija i postupak kolektivnog otpuštanja viška radnika, te se s 90 na 30 dana skraćuje rok odgode otkazivanja ugovora svim ili pojedinim radnicima za koje je izrađen program zbrinjavanja viška radnika koju može naložiti HZZ. Istina će biti vidljiva u onom trenutku kada ovo sve što mi sada radimo dovede do porasta broja zaposlenih i smanjenja broja nezaposlenih. I izmjene Zakona o radu su samo jedna kockica u mozaiku tih mjera koje mi donosimo, sve sa ciljem da se u Hrvatskoj lakše zapošljava i da se omogući da privreda bolje reagira na izazove tržišta, ali jasno da Zakon o radu i dalje mora imati onaj svoj dio koji je vezan u zaštitu prava radnika. Ministar rada Mirando Mrsić tvrdi kako je konačni cilj fleksibilizirati tržište rada i povećati sigurnost radnika. Podsjetimo kako se vrlo sličan zakon priprema u Poljskoj, gdje je prosvjedovalo više od 100.000 prosvjednika. Ne žele ići u mirovinu sa 67 godina, žele bolju socijalnu politiku i sigurnost, zdravstvenu skrb i veće minimalne plaće.